Nije fora kupiti gotovu sjenicu, zaključili su Mislav i Adriana i sami je izradili. Ispod pergole njihov život i rad u predgrađu Zagreba dobio je novu dimenziju. Uvijek me više nekako vuče selo, polja, rijeke. Dobro, ovdje nema rijeka, ali evo stvorili smo si ovu oazu u kojoj možemo uživati. I muž isto tako dijeli to mišljenje i od uvijek smo znali da ćemo se skrasiti negdje u predgrađu ili na selu. Mnogo vremena i novca potrošeno je na odvoz glomaznog otpada, čišćenje šikare i ravnanje terena. Sve to bilo je potrebno učiniti prije ljepšeg dijela posla. Imali smo puno slobodnog prostora na ovom dijelu gdje sad sjedimo. Adriana je predložila, ajde nek bude neka sjednica, pergola, da vidimo što možemo smisliti, zapravo sami napraviti unutar budžeta kojim raspolažemo, i tako je nastalo ovo. Za samu pergolu smo kupili sirovo drvo koje je koštalo nekih 1500 kuna. Sami smo ga obradili, polakirali, sve digli na 4 stupa i pošrafili. Definitivno smo željeli raditi sa drvom, da bude drvena terasa. Nismo htjeli betonirati ili kupovati gotovu sjenicu ili pergolu. Tako da željeli smo što više taj prirodni look. A što se tiče same terase, trošak nije velik kada se recimo kupuje neobrađeno drvo. Znači, ako ćete ga sami šmirglati i bojati, na taj način možete znatno uštediti. Ova pergola tek će postati prava zelena oaza kad stasaju sve posađene penjačice. Bit svake pergole su zapravo biljke penjačice i to mi je najdraže bilje, poput ovog klematisa koji svake godine raste sve više i cilj je da na kraju cijela pergola bude u zelenilu. Za klematis je najbitnije redovito zalijevanje. Isto tako je bitno da voli da je gore osunčan, a dolje voli imati hladne noge, odnosno da se ispred njega posadi još neka biljka kako sunce ne bi došlo do korijena. Cijeli vrt ograđen je drvenom ogradom uz koju rastu razna stabla i voćke, a u središtu su posađene mladice od kojih se očekuju raskošne krošnje. Kako i koliko rastu, Adriana sve prati u dnevniku biljaka. A bilje, zaista volim bilje i na internetu postoji velika biljna zajednica gdje mi zapravo razmjenjujemo biljke, isto tako. Ja sam inače iz Karlovca, onda i od doma, od svojih sam uzela nekoliko biljaka kako bi me podsjećalo na moj kraj. Uglavnom, priča sa biljem zaista traje godinama i volim da mi svaka biljka predstavlja, da mi ima neko posebno značenje, podsjeća me na neku osobu, tako da to je jedan proces koji traje. Kako je ovo bila prva pergola koju su sami radili, dogodile su se i neke početničke pogreške. Ostavili smo premali razmak između donjih podnjih dasaka i pala je kiša i naravno drvo radi. I one su se napuhnule i zapravo jedan dio je napuknuo pa smo njih morali zamijeniti i onda smo zapravo pod radili iz drugog pokušaja. Da, to je amaterski pothvat, ali definitivno uz internet i dovoljno istraživanja sve se može naučiti i samostalno napraviti. Da. I namještaj su sami izradili od starih paleta. Trebalo je samo kupiti jastučiće i pobrinuti se za detalje. Puno toga još i raditi na kući, proširivati možda dvorište, posaditi neko povrće, voće. Krenuli smo i sa izradom gredica. Za sad se Adriana najviše bavi cvijećem, ali definitivno će se baciti i ovaj drugi dio. Tako da ja sam zapravo tu samo neka fizička snaga, a Adriana je definitivno idejni začetnik i pokretač. U albumu uspomena ovaj vrijedni par čuva mjesto za nove projekte, jer najviše cijeniš ono što napraviš sam.